U osnovnoj školi Vrh Bosna u općini Stari Grad danas se odvijela prava drama. U prostorijama škole izbio je požar, a učenici i nastavno osoblje su evakuirani. Na sreću, ovo je bila vatrogasna vježba u kojoj su sudjelovali dobrovoljno vatrogasno društvo Vratnik u suradnji sa ovom osnovnom školom. Uz simulaciju požara izvršili su evakuaciju učenika i uposlenika škole, gašenje požara i akciju spasavanja. Nakon što se oglasio alarm, učenici i uposlenici napuštaju prostorije škole. Vatrogasna ekipa ubrzo stiže. Osamnaest pripadnika dobrovoljnog vatrogasnog društva Vratnik raspoređuju se kako bi lokalizirali požar u školi. 15 minuta trebalo je vatrogascima da evakuiraju učenike i ugase požar. Tvrde da je to realno vrijeme njihove intervencije. Korišteni su evakuacioni putevi koji su određeni planom zaštite od požara ove škole. Mi smo svoje snage usmjerili presjecanje lokalizacije tog požara. Vidjeli ste ovam vazdušni jastuk koji je postavljen da u slučaju neželjeni da su vrata zaglavljeno nešto, da se evakuacija može vršiti preko tog vazdušnog jastuka. Planove evakuacije u slučaju elementarnih nepogoda i požara izrađuju škole, a upravo prema takvom planu odvijala se i današnja vježba u osnovnoj školi Vrh Bosna. Vršilac dužnosti direktorice škole Erzumana Fukelj kaže da škola provodi brojne aktivnosti na zaštiti djece. Stoga je, kaže, ova vježba korisna kako za učenike, tako i za nastavnike i školsko osoblje. Nama je bezbjednost učenika jako bitna, tako da radimo mnogo aktivnosti na prevenciji. Ovo je jedna od takvih aktivnosti. Izabrali smo za saradnju dobrovoljno društvo Vratnik zbog toga što oni imaju zaista dugu tradiciju. Na teritoriji su naše općine i uvijek su spremni da podrže te aktivnosti. Ova vatrogasna vježba predstavlja kolektivnu spremnost da se ovakvim izazovima pristupi vrlo odgovorno, kaže pomoćnik načelnika općine Stari Grad, Sakib Avdibegović. U općini su, kažu, svjesni značaja ovog dobrovoljnog vatrogasnog društva, pa se u njihov razvoj i ulaže. Mi smo dosta uložili u Starom Gradu ovu jedinicu. Ona je jedna od najjačih jedinica u kantonu, upravo zbog toga što posjeduje dosta materijalnih sredstava i adekvatno i osposobljeno ljudstvo. U tom smislu i dalje pravimo planove za opremanje. A kada je riječ o opremi kojom raspolažu u dobrovoljnom vatrogasnom društvu Vratnik, kažu da se situacija popravila, no uvijek može i više i bolje, tvrde. Što se tiče kadrova, pronalaze ih uglavnom putem škola. U finansiranju redovnih djelatnosti pomaže im općina Stari Grad, koja na godišnjem nivou izdvaja 30.000 maraka.